Dobar večer, gledate Dnevnik televizije Herceg Bosne. Evo što izdvajamo. Odnosi između HDZ-a BiH i stranke demokratske akcije na niskoj razini. Tema je to priloga kolege Tihomira Šutala. Na izvanrednoj sjednici Skupštine Županije Posavske usvojene izmjene i dopune županijskog proračuna. Brutalno ubojstvo osmero djece granatom koju su ispalili pripadnici takozvane armije BiH na dječje igralište u Vitezu 10. lipnja 1993. bit će obilježeno diljem Bosne i Hercegovine i regije. Agencija za bankarstvo Federacije BiH ovih je dana donijela odluku o produženju moratorija na kredite. Koliko je produžen i pod kojim je uvjetima ga moguće zatražiti, provjerio kolega Marko Zeljko. Odnosi HDZ-a, BiH i SDA nisu na zavidnoj razini. Parlamentarna većina na državnoj razini više ne postoji, a federalna je vlada i dalje u tehničkom mandatu. Kako stvari stoje, u njemu će i ostati do narednih općih izbora. Nakon što je Fahrudin Radončić napustio vijeće ministara, u sarajevskim medijima su se pojavili napisi kako HDZ BiH želi iz vlasti izbaciti SDA. HDZ je navode odbacio, no to nije spriječilo lidera SDA Bakira Izetbegovića da HDZ-u zaprijeti kako bi se moglo lako dogoditi da SDA iz vlasti izbaci HDZ. O ovoj temi više u prilogu kolege Tihomira Šutala. Ako pitate bošnjačkog lidera za trenutno nefunkcioniranje državne, pa tako i federalne razine vlasti, krivci su SNSD i HDZ. Mi uporno očekujemo HDZ i SNSD da sjednu sa nama, da se dogovorimo o bitnih 30 pozicija. Prvi bitnih 30 pozicija, gdje su sipe, rak, indirektno oprezivanje i tako dalje, ali ne sjedaj. SDA stalno čeka, ne možemo mi njih natirati da sjednu sama da se dogovore. A oni uporno pokušavaju mimo tog dogovora nešto staviti na sjednicu vijeća ministara gdje je samo SNSD-ova strana zainteresirana. To neće ništa tako. Dok Izetbegović poziva za stol kako bi se riješila imenovanja u određenim agencijama, za političke predstavnike Hrvata prioritet su nešto drugo, ističe nam član predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice Mladen Bošković. Mi mislimo da je osnovni problem za Hrvate u Bosni i Hercegovini naša nejednakopravnost. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini u ovih 30 godina nije dobio ustavna i zakonska rješenja gdje će u svakom trenutku znati da ono što budu izabrali Hrvati, da će biti njihovi predstavnici. Činjenica je da se u više navrata dešavao izlet u bošnjačkom narodu i da su nam birali predstavnici. To istinski mora, da ne kažem, treba stati, jer to nije način za dugoročnu suradnju. U medijima se pojavile informacije kako bi HDZ mogao krenuti u sastavljanje nove federalne većine bez stranke demokratske akcije. Novinar Zoran Krešić smatra kako je prošlo dovoljno vremena nakon posljednjih općih izbora, te je vidljivo kako SDA nije iskren partner. Budući SDA ne pokazuje nikakvu ambiciju, da pače pokazuje ambiciju da nastavlja urušavati poziciju Hrvata, posve je logično da se razmišlja na ovaj način, da se ne može sa SDA, dakle kao krajnje neiskrenim partnerom, graditi bilo kakvi odnosi, a to zapravo pokazuje i imenovanje središnjeg izbornog povjerenstva gdje je konačni cilj, to ne treba biti previše inteligentan, su izbori 2022. gdje će se pronaći novi aneli edimi Hrvati kako bi preglasali i izbacili Hrvate iz vlasti i učinili praktično ih apsolutno nebitnim za funkcioniranje i ustroj vlasti u Federaciji BiH, čime bi Federacija BiH postala apsolutno bošnjački entitet. Bošković ističe kako se na predsjedništvu nije razgovaralo o novim partnerima na federalnoj razini, te navodi kako je cilj takvih poruka skretanje medijske pozornosti sa afera koje se događaju unutar SDA. Jedan od krupnih afera ili skandala je stavljanje na crnu listu bivšeg visokog dužnosnika stranke demokratske akcije. Jedna od afera u Bosni i Hercegovini je i afera Sarajlić. Jedna od afera koja isto tako dobiva neki kazneni epilog, vidit ćemo u kom će to pravcu završiti, je i afera takozvanih respiratora. Istinski, to su problemi Bosne i Hercegovine koji se dešavaju, nažalost, unutar najjače stranke unutar bošnjačkog naroda,
I onda treba otvoriti nekakve umjetne sukobe sa strankama iz drugog naroda, u ovome trenutku sa strankom, najjačom strankom koja predstavlja hrvatski narod. Krešić smatra kako je upravo SDA ta koja ruši temelje konstitutivnosti i ravnopravnosti u Bosni i Hercegovini, te nabraja rezultate njihove krive politike. Željko Komšić je rezultat politike stranke demokratske akcije, središnje izborno povjerenstvo koje treba glasovati o drugčijem načinu izbora izaslanika za Dom naroda je rezultat stranke demokratske akcije koja zapravo to sve zajedno čini sa drugim partnerima u državnom parlamentu, SDS-om, PDP-om, dakle demokratskom frontom, bez želje i volje Hrvata, i onda se nekim plačljivim glasom se upućuje poruka da ne bi bilo dobro da se izbaci SDA iz vlasti. Ja mislim da bi to apsolutno bila dobra poruka da se izbaci SDA iz vlasti, jer način na koji oni vide Bosnu i Hercegovinu, dakle državu bez Hrvata, je treba biti poruka toj političkoj stranci da se s takvima ne može surađivati. Složenu političku situaciju dodatno je zakomplicirao i odlazak Fahrudina Radončića iz vijeća ministara. Boškovića smo pitali hoće li HDZ podržati novog ministra sigurnosti kojeg predloži SDA. Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine tu ima vrlo jasan i precizan stav. I mi da odradimo nešto suprotno svom osnovnom stavu, a to je ne želimo da nama netko drugi bira predstavnike, mi ne želimo birati predstavnike ni drugom narodu. Prema tome, u ovome trenutku, znači mogu odgovorno reći ono što predlaži bošnjačka reprezentacija predvođena strankom demokratske akcije, ukoliko osoba zadovolji sve one provjere koje treba zadovoljiti, apsolutno nije sporno kad je u pitanju HDZ, Bosne i Hercegovine, odnosno HNS. Reprezentacije, ne želimo utjecati na sastav reprezentacija, ali isto tako ne želimo ni da nama netko utječe na našu reprezentaciju koja će u ovom trenutku predstavljati hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. A hoće li druga strana biti vođena istim principima ili će se nastaviti dosadašnja politika, pokazat će nam naredni opći izbori za 2 godine. Na danas održanoj izvanrednoj sjednici Skupštine Županije Posavske usvojene su izmjene i dopune proračuna za ovu godinu, kao i zakon o njegovom izvršenju. Gospodarstvo ne smije trpjeti da se tu znatno povećana sredstva u proračunu. Isto tako povećana su sredstva i za zdravstvene institucije i centre za socijalni rad. Znamo iz kojih razloga, zbog pojačane potrošnje kako dakle medikamenata, materijala izazvanih pojavom koronavirusa. I iz tog znači razloga je rebalans proračuna napravljen. Normalno da su u rebalansu planirana i sredstva sa viših razina vlasti, iako ona još uvijek nisu dostatna, ali su ona izvjesna i ona će sigurno se naći u rebalansu proračuna. Očekujemo na neki način uplatu tih sredstava vrlo brzo. Ovo je jedan od proračuna koji će uslijediti, vjerojatno za 2-3 mjeseca ćemo imati novi rebalans proračuna. Kao što ste mogli svjedočiti, zastupnici su prihvatili ove izmjene i dopune relativno dobro, sa većinom glasova su to usvojili i smatramo da je Vlada napravila dobar posao samim tim što je na vrijeme išla sa rebalansom proračuna za ovu godinu. Sutra je 27. godišnjica od ubojstva 8 djece granatom koju su ispalili pripadnici takozvane armije BiH na dječje igralište u Vitezu. Za ovaj zločin nikada nitko nije odgovarao. U znak sjećanja na ubijenu djecu, mladi aktivisti, studenti, učenici sutra će zapaliti svijeće širom Bosne i Hercegovine, ali i Republike Hrvatske. Sutra će mladi aktivisti i u Mostaru, i u Širokom Brijegu, i u Livnu, i u Orašju, i u Splitu, i u Hrvatskoj zapaliti 8 bijelih svijeća na spomen 8 nevine djece koja su se igrala na dječjem igralištu u Vitezu prije 27 godina, kada je granata od strane armije BiH usmjerena na dječje igralište, nakon čega je 8 djece nažalost preminulo. U znak sjećanja i kao jedan vapaj za pravdom, mi ćemo zapaliti svijeće uz poruku da se takvi zločini moraju procesuirati, jer je stravična činjenica da do današnjeg dana nitko nije procesuiran, da nitko nije odgovarao za taj zvjerski zločin, i mi želimo poslati poruku da u Bosni i Hercegovini ne može biti napretka ni istinskog suživota dok se ne procesuiraju svi zločini, bez obzira tko je počinio zločin, bez obzira tko je žrtva, a pogotovo kad se radi
o nevinoj djeci, onda je to jedna posebna tragedija koja se ne smije zaboraviti i koja se konačno mora procesuirati ukoliko zaista želimo u Bosni i Hercegovini govoriti o nekoj budućnosti. Nakon Zapadnohercegovačke i Hercegovačko-neretvanska županija je od danas korona free zona. Prema podacima platforme Federalnog ministarstva zdravstva COVID-19 BA, danas je ozdravila jedina preostala osoba pozitivna na koronavirus u HNŽ-u. Posljednji slučaj koronavirusa u Hercegovačko-neretvanskoj županiji zabilježen je 21. svibnja. Do sada je u HNŽ-u urađeno 6274 testa, 256 je bilo pozitivnih. Izliječene su 243 osobe, dok ih je 13, nažalost, preminulo. U Federaciji BiH u protekla 24 sata na koronavirusu testirana 422 uzorka. 7 ih je bilo pozitivno. Novi slučajevi registrirani su u Zeničko-Dobojskoj, Tuzlanskoj i Sarajevskoj županiji. Zaključno s današnjim danom u Federaciji je još uvijek zaraženo 165 osoba. Najveća žarišta su Tešanj sa 114 i Živinice s 42 zaražene osobe. Danas je od posljedica povezanih s koronavirusom preminuo 82-godišnji muškarac iz Tešnja. Nakon jučerašnje posjete pripadnika NATO-a gradu Mostaru i Domu zdravlja Mostar, gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić danas je ugostio veleposlanicu Bugarske u Bosni i Hercegovini, Augustinu Cvetkovu, koja je uručila vrijednu donaciju za Dom zdravlja. Bugarska veleposlanica u BiH danas je uručila donaciju od 25.000 konvertibilnih maraka Domu zdravlja Mostar. Novac će biti utrošen za nabavku medicinske opreme potrebne za daljnju borbu protiv koronavirusa, poput maski, odijela i dezinficijensa. Mi imamo dobru suradnju s gradom Mostarom i gradonačelnikom. To je naša tradicija da pomažemo našim prijateljima. Naravno, podržavamo europski put Bosne i Hercegovine i kako piše na našem grbu, zajedno smo jači. Na današnjem sastanku istaknuto je kako je Bugarska dokazani prijatelj Mostara i Bosne i Hercegovine. Gradonačelnik Ljubo Bešlić zahvalio se na ranijim donacijama, te je dodao da se nada kako će suradnja i dalje biti nastavljena. Svaki njen dolazak u ovaj grad donosi još neki novi projekat, nešto dobro. Danas su posjeti gradu Mostaru i Domu zdravlja grada Mostara, gdje oni uistinu pokazuju svu senzibilnost sa našim sugrađanima. Borba protiv COVID-a je nešto što je u cijelom svijetu prisutno i sigurno da ta pomoć njihova nama dobro dođe i zbog toga evo, hvala. Ono što je važno reći kako su prijatelji iz Bugarske već podržali brojne projekte, među kojima su i vrtići i dječja igrališta. Na najbolji način oni prepoznaju tamo gdje je stvarna potreba da se da nešto i pomogne, da je to uistinu u pravom trenutku, rekao bi, da se odvija i da je pomoć koju mi nekada i nismo očekivali, ali se prijatelji pobrinu da nam pomognu. Bugarska je članica Europske unije. Za građane Bosne i Hercegovine svoje granice otvorili su prije 5 dana. Na kraju današnjeg sastanka veleposlanica Cvetkova izrazila i svoju podršku BiH na putu prema europskim integracijama. Ustavni sud BiH donio je još jednu odluku protiv Republike Srpske kada je riječ o uknjižavanju vojne imovine na državu. Riječ je o skladištu Filipovići u Foči. Predsjednik vlade RS-a Radovan Višković je novinarima u Banja Luci kazao kako je to samo još jedna od odluka Ustavnog suda BiH koja neće biti provedena. Odluku je komentirala i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Ustavni sud BiH je vjerojatno jedini ustavni sud na planeti koji ne štiti ustavnost nego donosi političke odluke, a što je još gore, donosi van ustavne ili neustavne odluke. Činjenica je da tamo imate strane sudije koje prave često glasački blok da bi se donosile odluke protiv Republike Srpske, već govori da u nedostatku i legitimiteta i autoriteta i kredibiliteta. S druge strane, ako pogledate da su ostale desetine odluka upravo tog Ustavnog suda koje su neizvršene ili su samo parcijalno izvršene, također stavlja veliki znak pitanja na upravo i kredibilitet i
sve ono što bi trebao da predstavlja jedan ustavni sud. Inače, ta činjenica da se ovaj sud okomio na imovinu Republike Srpske je već dokazana činjenica. I da sve ono što je nekada radio OHR donosio određene odluke koje su izlazile izvan ustavnih okvira da bi na neki način punio kapacitetom nivo BiH, uskraćivao ili oduzimao nadležnosti Republike Srpskoj. To je sada nastavio ustavni sud i nama je jasna politika koja stoji iza svega toga. Ali evo, dakle, ostaće još dosta prostora da se mi dakle, i određujemo, ali isto tako da pokazujemo svoj stav kad je u pitanju imovina Republike Srpske. Ono što je republičko, to je republičko, nigdje ne piše u Ustavu da to pripada BiH, nigdje ne govori se o imovini BiH. Privatizacija je provedena na osnovu teritorijalno-funkcionalnog principa. Sve drugo, dakle, procesi koji smo imali su vršeni na osnovu teritorijalnog i funkcionalnog principa. Prema tome, ovo je sada zadiranje, ono što jeste definitivno suštinski važno, to je osim onih nadležnosti koje imate, morate da imate svoju imovinu, ali i premijer je dovoljno rekao. Agencija za bankarstvo Federacije BiH ovih dana je donijela odluku o produženju moratorija na kredite. Moguće ga je produžiti za još dodatna 2 mjeseca, a uvjeti su ostali isti. I u proteklom mjesecu su postojale najave kako bi moratorij na kredite mogao biti produžen s obzirom na kretanje tržišta. Prema Agenciji za bankarstvo, ta 2 mjeseca daju institucijama i klijentima dovoljno vremena da se napravi održiv model otplate u budućnosti. Do sada smo mogli da vidimo otprilike šta je, kakvog je utjecaja pandemija imala na klijente koji su tražili određene olakšice, da vidimo da li su ostali bez posla na neki duži vremenski period, da li su im primanja smanjena, da li su primanja na neki drugi način pogođena kao posljedica pandemije. Subjekti bankarskog sistema imaju mogućnost da sagledaju stanje svakog pojedinačnog klijenta i da naprave dugoročni aranžman, održiv aranžman otplate kreditnih obaveza za takve klijente. Klijenti uvjete ispunjavaju uz dokaze da su im poslovanje ili primanja bili narušeni, a da su ranije uredno rješavali svoje obveze. Zahtjeva ipak manje nego što se pretpostavljalo. Ukupan broj zahtjeva je oko 46 tisuća, od toga je odobreno njih 38 tisuća. Riječ je o iznosu 2,9 milijardi, a odobreni iznos je 1,6 milijardi za sve klijente. U ukupnoj strukturi bankarskog sustava kreditna aktiva prvog kvartala iznosi 15,3 milijardi. To iznosi između 16 i 17% ukupne kreditne aktive bankarskog sektora Federacije. Na krizu je domaći bankarski sektor odgovorio sličnim potezima kao i onaj u Republici Hrvatskoj. Zabune i nezadovoljstvo klijenata koje su se pojavljivale u hrvatskim medijima zbog zaračunatih kamata za vrijeme odgode ni u BiH nisu mogle biti ukinute, već preraspodijeljene u budućoj otplati. U našoj odluci mi smo izričito naložili bankama da ne mogu naplaćivati dodatne troškove za kredite koji su predmet olakšica, niti mogu obračunavati zatezne kamate za takve kredite. Međutim, kamata se zaračunava za taj period, naravno, jer nije bilo mogućnosti zakonske da mi suspendujemo obračun kamate, jer sredstva se ide i dalje u korištenju. Banke su rokove za moratorij mogle produžiti ili modelirati prema vlastitom nahođenju, ali unutar odluke agencije, jer ovo nije kraj priče o mjerama. S ovih 2 mjeseca priča nije završena. Mi ćemo i dalje pratiti kako je stanje na terenu. Dakle, pratit ćemo kakvi su efekti pandemije i naravno u skladu sa stanjem na terenu mi ćemo donositi dodatne mjere. Ono što mogu obećati da ništa neće biti donešeno, da se izrazim tako preko koljena, nego će se pratiti apsolutno situacija i donosit će se mjere koje su u najboljem apsolutnom interesu i za klijente, a i za subjekte bankarskog sistema. Umeđu vremenu, dok neki klijenti povlače svoje zahtjeve za moratorijem, drugi se pitaju kako će u slučaju trajnog smanjenja platežne moći uredno vraćati kredit uvećan upravo troškovima moratorija. U razdoblju od 2015. do 2019. godine vlada Hercegovačko-neretvanske županije povukla je najviše sredstava iz programa sufinanciranja zapošljavanja koje provodi Federalni zavod za zapošljavanje. Za realiziranje projekata zapošljavanja pripravnika u županijska tijela uprave, čime se mladim visokoobrazovanim osobama različitih profila omogućava stjecanje prvog radnog iskustva, polaganje stručnog ispita i lakše konkuriranje na tržištu rada, vlada HNŽ-a je u posljednje 4 godine povukla 807 949 konvertibilnih maraka, priopćeno je iz te vlade. Skrb za mlade visokoobrazovane osobe u vrhu je prioriteta rada vlade, koja je, kako navode, samo tijekom ovog mandata primila oko 600 pripravnika.
Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine i Institut za akreditiranje BiH povodom Svjetskog dana akreditacije organizirali su konferenciju za novinare, a kako bi ukazali na značaj akreditacije i njezine uloge u unapređenju sigurnosti hrane. Prema podacima Svjetske trgovinske organizacije, svjetska trgovina prehrambenim proizvodima se utrostručila u protekla dva desetljeća. Proizvodnja hrane sve više dobija međunarodni aspekt s obzirom da se sirovine i proizvodi nabavljaju iz različitih dijelova svijeta, a za njihovu nabavku sve više zahtjeva koje treba ispuniti pri uvozu u određenu zemlju. Sigurna hrana je ključna za prehrambenu sigurnost, ljudski razvoj, ekonomiju te međunarodnu trgovinu. Stoga je, kako je kazano, iznimna važnost povezanost proizvođača hrane i akreditacijskih tijela. Također, ono što je bitno jeste da uvijek u međunarodnoj trgovini veliki se aspekt stavlja na sigurnost i na bezbjednost prehrambenih proizvoda, ali nažalost i najčešće dolazi do barijera u međunarodnoj trgovini baš zbog sigurnosti i bezbjednosti prehrambenih proizvoda, tako da bezbjednost, odnosno akreditacija, standardizacija čine pravi korak kako bi se izbjegle te određene barijere. Kako je kazao ravnatelj Instituta za akreditiranje BiH BATA Željko Medaka, cilj je akreditacije poduzećima, krajnjim korisnicima i donositeljima odluka, pružiti garanciju da tijela za ocjenjivanje sukladnosti, kao što su certifikacijska ili inspekcijska tijela, te laboratoriji, posjeduju odgovarajuću tehničku kompetentnost i neovisnost u radu. Akreditacija ima tu ulogu da u cijelom lancu opskrbe hranom, od privrednog gazdinstva do, tako reći, trpeze, počevši od proizvodnje, prerade, pakiranja, preko skladištenja i transporta, pa do maloprodaje i ugostiteljstva, doprinosi stvaranju povjerenja u opskrbne lance. Prema riječima pomoćnika ravnatelja za laboratoriju Federalnom zavodu za poljoprivredu Esad Brković, i u okolnostima pandemije zadržali su kontinuitet u radu, te kaže kako su u prvih 5 mjeseci ove godine obradili 3800 uzoraka, od kojih je 60% bilo s granice. Mi imamo pozitivna iskustva sa graničnom policijom, odnosno graničnom inspekcijom, od fitosanitarne, sanitarne i tako dalje, tržne, i to je se potvrdilo u zadnjih 4-5 mjeseci i dalo rezultate. Na kraju, od ovih 3800 uzoraka koji je došlo u ovom periodu 5 mjeseci, moram vam reći negdje oko 60% ovih uzoraka je sa granice. Znači, to je za pohvaliti. U Bosni i Hercegovini ima ukupno 135 akreditiranih tijela, a njih 28 u svrhu unapređenja sigurnosti hrane. U Ljubuškom je danas predstavljen Youth Drive, projekt kojem je između ostalog cilj podizanje svijesti o zaštiti okoliša i odlaganja otpada. EU projekt Youth Drive predstavljen je danas u Ljubuškom s ciljem da aktivno pridonese pravilnom upravljanju otpadom, a radit će se i na zaštiti vodenih puteva na području županije Zapadno-Hercegovačke i Boko-Kotorskog zaljeva. Iz organizacije nam kažu da su neki od problema nepostojanje skladištenja elektronskog otpada i svijest o odlaganju. Ćemo kroz projekt imati donacije koje se odnose na kante za elektronski otpad i na svaku općinu grad će se dobiti i jedan veliki kontejner. Mi možemo ukloniti otpad, možemo očistiti deponije, ali ako će ljudi konstantno nastaviti činiti što čine i do sad, to nije rješenje. Rješenje je, kažu nam, podizanje svijesti građana o zaštiti okoliša i rad s mladima. Imamo ljude koji su voljni, ali ajmo reći u određenim situacijama nema ni priliku, a imamo one koji jednostavno to ne smatraju bitnom stavkom u svom životu. Naletelić smatra da moramo imati čistu prirodu, pogotovo jer ova županija ima turističke destinacije. Provedba projekta traje godinu i pol dana, s tim da je projekt počeo već u 11. mjesecu prošle godine i do sada smo mi radili u biti ove pripremne istraživačke aktivnosti, analizu stanja na terenu i slično. Vrijednost projekta je 279.200 eura, od čega Europska unija financira 232.000. Predstavnici Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine i klubova Premier lige na danas održanoj videokonferenciji razgovarali su o nekoliko tema vezanih za narednu sezonu. Najviše riječi je bilo o broju zamjenskih igrača te broju stranaca. Većina klubova je da se od sljedeće sezone broj zamjenskih igrača poveća sa 7 na 9. Tako bi u zapisniku za utakmicu umjesto dosadašnjih 18 trebalo biti ukupno 20 nogometaša. Također
Također, klubovi predlažu da se broj stranaca s dosadašnjih 4 poveća na 5, ali i da se broj igrača mlađih od 21 godine poveća s 3 na 4. Međutim, većina klubova je bila protiv prijedloga da minimalno jedan igrač mlađi od 21 godine mora na terenu provesti svih 90 minuta. Klubovi su predložili da se u jesenjem dijelu odigra 19 kola. Govorilo se i o prijelaznim rokovima, a prijedlog je da on traje 12 tjedana te da krajnji rok za pojačanja bude 2. listopada. Sve ove prijedloge još treba prihvatiti izvršni odbor Nogometnog saveza BiH. Gledali ste Dnevnik. Hvala što ste i danas bili uz nas. Iza Dnevnika slijedi emisija Iz prve ruke. Tema je turizam. Doviđenja.